U jesen 1968. upisao sam se u Vukovarsku gimnaziju, ustanovu koja leži na Brdašcu gdje počinje Srijem. Točno iznad osnovne škole Vladimir Nazor u Radićevoj ulici i zajedno sa Franjevačkom crkvom ukrašava vizuru istočnog dijela grada. Krenuo sam u gimnaziju s puno optimizma, tim više što su svi bolji učenici iz mog razreda izabrali tu školu. S današnje točke gledišta nisam siguran da je to bio najmudriji potez, obzirom na moju veliku sklonost prema glazbenoj i filmskoj umjetnosti, a u gimnaziji se o tome vrlo malo učilo. Kraj je šeste decenije 20. stoljeća. To je bilo vrijeme političkih previranja u cijelom svijetu, a posebno se uzburkala svjetska javnost kad je ubijen američki predsjednik Kennedy. U pop kulturi film Odiseja u svemiru 2001 postaje najgledaniji i najprofitabilniji film svih vremena. To je vrijeme kad su Beatlesi pjevali Hey Jude i postali univerzalne zvijezde, a ja sam sebi, mojoj malenkosti, postavio zadatak, dat ću sve od sebe da vis basket bude aktivan i uspješan. Nisam niti bio svjestan koliko je to bio loše promišljen plan, jer još nitko nije uspio u isto vrijeme biti uspješan na više polja. A ono što dolazi bilo je upravo to. Počela su prva predavanja. Neki predmeti koje sam imao u osnovnoj školi u cijelosti su se ponavljali. Ista građa, ista priča, ali opširnije. Radovale su me nove teme. Logika, filozofija, psihologija. Volio sam jezike, ali me latinski nije razveselio. Upoznati taj jezik i bogati fond riječi, koje i danas obilno koristimo, da. Ali učiti ga u smislu konverzacije, ne. Čemu? Hrvatski me radovao. Imao sam izvanredne profesore. Iako nisam mogao čitati lektiru u preporučenom obimu, jer se nisam vidio kao velikog ljubitelja proze i poezije. Povijest, zemljopis, biologija, matematika. Puno predmeta, sve naširoko i nadugačko. Iz dana u dan gomilalo se gradivo. Lekcija za lekcijom. Bilo mi je sve teže i teže. Ovo mi je vrlo draga fotografija našeg prvog D razreda. To je zapis sa početka godine i tu su svi učenici koji su krenuli sa mnom te 1968. Neki su nažalost odustali odmah, a bilo je i onih koji nisu uspjeli upisati sljedeću godinu. Pojedini profesori su ostavljali veliki dojam na nas učenike, naprosto bili su autoritet. Slušali smo svaku njihovu riječ. Pojedini su suho iznosili građu i to nije bilo slavno. Eh, tko bi znao da će se jednog dana pojaviti nekakav Google i da je nepotrebno sve štrebati na pamet, a mnogi predavači su upravo insistirali na tome. Prkosno sam odbijao takav način obrazovanja. Nisam htio na dnevnoj bazi biti stroj za memoriranje podataka i to me je stajalo prvih negativnih ocjena, no kad bi se približio kraj polugodišta ili kraj godine, sve bi ih popravio. Ali nezadovoljstvo i nemir u meni su rasli. Moje bilježnice i korice knjiga bile su ispisane, odnosno šarane imenom basketa. Bio sam pravi zaigrani dječak. Život još nisam shvaćao previše ozbiljno. Sakrio sam se u zadnju klupu sa Dujić Dubravkom zvanim Dunja. Nismo bili nekakav uzor. I on je šarao po bilježnicama i koricama knjiga razne likove. Prezimena su nam bila na početku abecede, odnosno na početku dnevnika. Pa smo vrlo brzo bili prozivani. A nama je odgovaralo da nas zadnje pitaju. A najbolje bi bilo da nas uopće ne pitaju.
Profesor Mrkušić Branko rado je izvodio šou sa Dunjom. Otvorio bi dnevnik, Dunjinu stranicu, pogledao ga u oči i postavio mu pitanje. A ovaj bi se jadan polako ustajao sav izgubljen, no profesor bi izgovorio sasvim deseto prezime, a ne njegovo. Trik je uvijek palio, ali Dunji taj stres nije bilo lako preživjeti. I nije uspio. Sljedeće godine premjestio se u Ilok u drugu školu. Ja sam ostao, preživio. Shvatio sam, treba u klupi sjediti s curama. One su puno bolje rješenje. Tako sam proveo dane i dane u klupi, prvo s Marijom, a potom s Dudom. Obje sam jako volio i cijenio. Duda se više od mene bojala ako me profesor nespremnog prozove. Ružan je osjećaj kada dobiješ jedinicu ili, kako bi profesor Zdravko Kalanj, naš razrednik, rekao, drugi red. Kada bih se u takvom nesretnom danu vratio kući u moju sobicu u kojoj sam živio odvojeno od mame, tate i sestre, bacio bih torbu s knjigama u kut i ne bih je ni pogledao do sljedećeg jutra. Nisam tako zamišljao više obrazovanje. Po prirodi sam radoznao. Htio sam učiti, ali ne biti prosti reproduktor podataka. Zanimala me srž, ali ne tolikog broja predmeta i to još svakodnevno. To sam doživljavao kao silni udar na slobodno vrijeme i trošenje silne energije na meni djelomično nepotrebne stvari. A ono za čim sam vapio bilo je malo ili nikako zastupljeno. Tih dana Amerikanci su vodili rat u Vijetnamu. Bilo je to nešto što se događa negdje daleko i mislio sam, nama se to ne može dogoditi. Sve sam kontao tko bi nas mogao napasti i ništa mi nije izgledalo moguće. Na sreću, ja i moja generacija imali smo sretnu mladost. Opće opasnosti i ugroze naprosto nije bilo. Skoro da se može reći da smo bili djeca cvijeća po uzoru na Woodstock Music and Art Fair, koji se upravo u ljeto 1969. odvijao u Americi. Ne sjećam se tko mi je u kućnoj radinosti sašio košulju s cvjetićima, ali znam da sam ju jako obožavao. To je bila uniforma koju sam s puno radosti oblačio kad god je bilo prilike. U stvari, uzorak sam pokupio s omotnice long play ploče The Petards, koju mi je donio jedan gastarbeiter iz Deutschlanda. Nitko petardce ovdje nije znao, pa sam njihove pjesme svirao kao da su moje. Beskrajna maštanja da ćemo mi basketi tako svirati naše pjesme nije me napuštala. Danas mi je možda i jasno zašto se to nije dogodilo i zašto tako nešto nije bilo moguće. Ne, nije nam režim branio slušati i svirati stranu glazbu, kao recimo Česima, koji su to morali slušati posakrito da ne bi Zapad loše utjecao na omladinu. Ali nam nije niti pomagao razvijati je. Nije bilo tiskanog materijala za obuku i učenje, a ponuda instrumenata i opreme bila je jako slaba. Za sve smo morali ići u Trst, za razliku od današnje mladeži koja ima na raspolaganju YouTube i jednim klikom može instantno otkriti sve tajne bilo koje pjesme. Mi u ono vrijeme nismo imali ništa osim vlastitih ušiju da imitiramo ono što čujemo. Glazba je bila donekle manji problem, ali riječi pjesama su bile golem problem. Generacije mladih pjevača pjevali su tekstove stranih pjesama tako da su izmišljali riječi, trudeći se da tek na onim karakterističnim mjestima izgledaju slično originalu. Sjećam se da smo pjevali stihove Blues Brothersa Buddy Q Q Q, a u stvari je trebalo
I need you, you, you. Tek ponekad se moglo razumjeti smisao lirike i pjevati točno. Utješno, nismo morali plaćati tantijeme za autorska prava tuđih pjesama koje sviramo. Ne da takav zakon nije postojao, nego nitko nije mario za njega. Danas je stanje još zanimljivije. Evo primjera iz nedavne prošlosti. Potrošio sam par godina u pripremi 10 pjesama u finger picking style sviranju akustične gitare. Htio sam napraviti mali koncert u našoj knjižnici. Trebala je to biti večer koja bi cijelom tom mom opusu dala smisao. Vodeći ljudi iz te ustanove su ideju oduševljeno prihvatili, ali kad su saznali da treba platiti nekakvih 600 kuna na ime autorskih prava, odmah su sve stopirali. Nazvao sam ZAMP Zagreb i objasnio da tu neće biti više od 10 posjetitelja, od njih će biti pola rodbina i prijatelji. Ali kazali su ipak, bez plaćanja, ne, ne može. Tužno. Ali je bilo tužno i u mojim gimnazijskim danima. Bio sam čak i onda kažnjavan što svira. Ne izravno, ali indirektno da. Naš basist Mile, kao stariji gimnazijalac, pitao je profesora iz geografije da me pusti sa zadnjeg sata. To je bilo popodne jer smo imali nastup u podrumu gimnazije. Bilo je to krasno novo uređeno mjesto u suterenu zgrade, idealno za manja događanja, iako vrlo teško za svirku zbog silne jeke jer su sve površine bile ravne i nisu upijale zvukove, već ih odbijale. Profesor je dao pristanak, ali odmah sljedeći sat me je prozvao i pitao upravo ono što je tumačio dok sam svirao u podrumu. Sledio sam se od stresa jer sam shvatio da je to namjerno učinio. Naravno da mi je dao jedinicu. I naravno da je to bio samo jedan od milion budućih stresova koje sam u životu morao preživjeti jer sam radio 2 posla u isto vrijeme. Umjesto honoriran jer ulažem dodatne napore da budem korisniji i sebi i društvu, bio sam kažnjavan. Profesor Manojlović je bio gotovo idealan tip predavača. Znao nas je uvesti u svijet logičkog razmišljanja i sve nas je bez teškoća vodio kroz sate filozofije, psihologije ili logike. Bilo je i drugih uspješnih profesora, ali profesor Manojlović je briljirao. Za razliku od profesora iz geografije, nije me kažnjavao, nego angažirao da pratim s gitarom recital koji je uvježbavao za nekakvu svečanu priliku. To mi je podiglo moral. Najintrigantnije sam se osjećao kada smo slušali predavanja iz predmeta koji se zvao umjetnost. Sastojao se od muzičke i likovne umjetnosti. Apsolutno poražavajuća metoda učenja i gotovo neupitno gubljenje vremena. Da smo svako polugodište upoznali cjelokupni opus samo 3 kompozitora, 3 slikara ili kipara, za 4 godine bili bi vrsni poznavaoci tih grana umjetnosti. Kad se tko rodio, umro, što je napisao, kada je napisao, sve iscrpno i detaljno. K tomu još diktiranje u bilježnicu do beskraja, da ti ruka otpadne. Zašto sve to i u tolikom obimu? A konkretna djela nikada prezentirana. Da nas netko u to stručno uvede, to bi služilo nečemu. Zato sam ja imao moju sobicu, gramofon, ploče, radio i u njoj neometano podizao svoju glazbenu kulturu. Ali za takvu aktivnost je trebalo odvojiti nekoliko sati dnevno. Praktično gledano, u školi smo često gubili vrijeme prateći iznošenje gradiva iz mnogih predmeta koje je bilo moguće kod kuće učiti iz knjiga. Dakako, određeni predmeti su neizostavno tražili predavača i živu riječ, ali mnogi i nisu.
Usput sam se pitao, a gdje naći vrijeme za ostale stvari u životu? Pitanje koje je često ostajalo bez odgovora. Prvi razred sam shvatio kao borbu za uspjeh u gimnaziji, opstanak u hobiju koji se zvao vis basket i pokušaju da od mladenačkog doba imam nešto. Mogu reći da nisam izgubio tu bitku, ali na prvom polugodištu drugog razreda dogodilo se i to. Dobio sam negativnu ocjenu iz matematike. Profesor Marušić je procijenio da sam ju zaslužio. Inače, radilo se o čovjeku koji je bio pred mirovinom, imao je stari, klasični pristup nastavi koji je podrazumijevao ako te danas vidi s djevojkom u gradu ili s cigaretom u ruci, ti si sutra pred pločom i veliki su izgledi da ćeš požaliti što si bio viđen. Pod njegovim satom morao si imati urednu frizuru, pristojan izgled i vidljivu zainteresiranost za materiju koja se proučavala. Tada sam s podsmijehom gledao na te njegove osobine, a danas mislim da i nisu bile tako loše. Čak šta više, sasvim su u redu. Možda nije korektno što ću sada reći, ali nedavno sam vidio pred istom ovom zgradom da u vrijeme pauze učenici i profesori zajedno puše, jer je pušenje u zgradi zabranjeno. Što reći? Vremena se mijenjaju, kako kaže Bob Dylan. The times they are changing.